U Sarajevu je održana sjednica predsjedništva stranke Demokratske akcije. Prije nekoliko minuta završena i konferencija za novinare na kojoj je govorio član predsjedništva stranke Šemsudin Dedić. Ponovio je kako je koalicija između SDA i SBB-a Bosne i Hercegovine neupitna. Bilo je također između ostalog i riječi o trećem odnosima sa trećim koalicijonim partnerom HDZ-om Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo SDA je na danas održanoj sjednici potvrdilo još jedan put svoj stav o opredjeljenosti stranke za očuvanje koalicije sa SBB-om. Očekujemo da ova koalicija snažno nastavi sa reformskim procesima i ekonomskim oporavkom u najboljem interesu BiH i njenih građana. Kada je u pitanju treći koalicijoni partner, današnji zaključak ticao se uputstva koje je ministrica financija donijela o raspodjeli javnih prihoda. To uputstvo je zasnovano na preliminarnim rezultatima popisa stanovništva koji još nisu objavljeni. Mi tražimo samo da se uputstvo stavi van snage dok se ne objave konačni rezultati popisa i kad budemo imali zvanične podatke, onda uputstvo kao takvo na neki način može biti primjenjivo, s tim da raspodjela javnih prihoda i kriteriji koji su važni u proteklom periodu zasigurno će biti tema naših razgovora u narednom periodu. Što se tiče drugih ministarstava, imali smo, kada je u pitanju Ministarstva kulture, raspodjelu sredstava koja je na neki način urađena kroz rad Federalnog ministarstva kulture i predsjedništvo SDA se na prošloj sjednici očitovalo o tome i očekujemo da će ministrica kulture ono što je napravila određene greške, znači koje je napravila u samoj realizaciji odluke i programa utroška sredstava, izmijeniti u narednom periodu.